Proteklih dana svi mediji su pisali da Stipe Biuk odlazi u Sampdoriju, a to se ispostavilo kao lažna vijest. Trenutna vrijednost Biuka na transfermarktu je 4,5 milijuna eura. Ove sezone upisao jednu asistenciju protiv Istre i zabio je gol u prvoj utakmici play-offa konferencijske lige protiv Villareala. U jednom trenutku mediji su pisali da je čak i Villareal zainteresiran za Biuka, no to je također novinarska patka s ciljem skupljenja lajkova i pregleda. A naslov jednog članka glasio je da Sampdoria posuđuje Biuka i plaća otkup od 6 milijuna eura. Talijanski web portal specijaliziran za transfere Tutto Mercato donio u sredu na večer vijest s naslovom da Sampdoria napreduje sa Biukom, gdje je rečeno kako bi klub iz Genove posudio napadača Hajduka sa obvezom otkupa koji se kreće u rasponu od 5 do 6 milijuna eura. Otkup bi Sampdoria platila milijun eura, odnosno posudbu, a onda bi na kraju sezona imali obvezu otkupa Biuka za 5 milijuna eura pod uvjetom da ostanu u Serie A. A u Tutto Mercato je još naveo kako je Hajdukov napadač 2002. godišnje Stipe Biuk rekao da Sampdoria, što bi trebalo značiti da je pristao na osobne uvjete. Dakle, na potezu Hajduk, a Mercato u Italiji završava u večernjim satima prvog dana rujna. No, te sve vijesti su se ispostavile krivima, te Hajduk uspio zadržati Stipu Biuka, a ostanak u Hajduku potvrdio i sam Stipe Biuk kad je odgovorio na poruku jedne hajdučke stranice na Instagramu. Što vi mislite o ostanku Stipe Biuka u Hajduku i može li Stipe Biuk dodatno napredovati i povećati svoju cijenu na transfermarktu te pomoći Hajduku sa svojim asistencijama i golovima.